mislim da, da to nije nešto što, što se može desiti. Mislim da to nešto što traje. Možda nisi imala priliku? Ne bih rekla. Mislim da je više puta to bilo je sebičnosti ne izaći iz nekog svog vlastitog okvira sigurnosti i udobnosti da bi se drugom osigurao taj okvir udobnosti i sigurnosti. Kako ćeš ti, koliko imaš godina? 19. Kako ćeš ti nekom drugom osigurati? Jesi naslijedila neko veliko nasljedstvo? Nisam. Kako ćeš ti nekom drugom osigurati? Pa ne mora to biti materijalno, može to biti nešto neopipljivo. Šta? Podrška? Ne znam, najbanalniji primjer mlađem bratu. Jednostavno, načinom svog života pokazati pravilan put, recimo to je tako. Razmišljati unaprijed o svojim djelima u tom smjeru da znaš da ćeš biti ono što želiš da on bude. Ti si sebi stavila puno veliki zadatak, a? Jes? Jes. A hoćeš mi ispričati zašto? Zapravo. Ajde, probaj, probaj to ispričati sad, ovo što si sad rekao. To je strašno važno. Ti znaš šta je hrabrost, znaš šta je hrabrost aktivna, znaš šta je pasivna hrabrost i imaš neku odluku, imaš 19 godina, nemaš nasljedstvo 20 miliona eura ili 50 tisuća eura ili 10 ili 5 tisuća eura da osiguraš materijal, ali znaš što znači dati nekome podršku. Ja želim biti uzor svom bratu, zato jer želim da on ne prolazi kroz iste boli. Da ne čini iste greške. I da ne dođe do zaključka da je svijet loše mjesto, kao što većina nas danas misli. Poslanstvo je gluposti. Poslanstvo je gluposti. U svoj prilici svemirskom, u višem, kišovitom, ne deteologiziranom smislu za riječi. Glupost je nebeska sila koja djeluje kao teže ili kao svjetlost, kao voda i uopće kao svemirski element.